poziv opomene upućen tebi, dragi brate i cijenjena sestro, da se sjetiš dana kada će Allah svojom ljevicom smotati nebesa kao list papira, a desnicom smrviti zemlju i reći: Ene melikul ard, ja sam gospodar zemlje. Ejne mulukul ard, gdje su gospodari zemlje? Pa gdje su carevi, kraljevi, predsjednici? Tog dana samo će Allah vlast imati. Zapitaj se, o razumni čovječe, gdje ćeš biti ti kada se smotaju nebesa i zdrobi zemlja? Da li će tvoje lice biti blistavo gledajući u gospodara svoga, ili ćeš poput nevjernika reći: da sam Bog do zemlja ostao, da sam Bog do zemlja ostao, da sam Bog do zemlja ostao. Da sam Bog do zemlja ostao.